Sjedište tvrtke Terakon d.d. u Bianchinevo 8 na Bačvicama, viši fizioterapeut Maja Jerčić. Maja, reci nam zapravo što ova adresa svojim klijentima nudi i s čim se bavi? Znači, Terakon d.d. u Bianchinevo 8 već dugi niz godina se bavi prodajom ortopedskih pomagala i programa za inkontinenciju najviše, koji se, znači mi smo direktni uvoznici Forma Care proizvoda u Hrvatsku. Također smo već 9 godina ugovorni partner HZZO-a. Spomenula si ovu riječ inkontinencija, kako je pojasniti? Znači, inkontinencija je zapravo nemogućnost kontroliranja mokrenja, odnosno zadržavanja mokraće. Ona dolazi u 3 stupnje, znači od blage, zatim umjerene, srednje i teške inkontinencije. Znači, od naših proizvoda najprije bi istaknula tu pelenu noćnu Large, koja je zapravo najkvalitetnija noćna pelena u Hrvatskoj. Što je bitno za nju spomenuti, to je znači ona se sastoji od apsorbera koji znači u doticaju sa tekućinom se pretvara u gel, što sprječava zapravo da tekućina istječe iz pelene. Zapravo to je ta kvaliteta. To je ta zapravo kvaliteta, jer u njoj se nalazi znači velika količina tih apsorbera, znači ne dolazi do istjecanja, koža korisnika ostaje suha i bez oštećenja. Također znači za blagu inkontinenciju imamo, to su ulošci koji dolaze znači u 3 veličine, znači mali, srednji i veliki. Zatim za srednju inkontinenciju imamo uloške koji su znači predpelene i oni se koriste zajedno sa mrežastim gaćicama, i znači za tešku inkontinenciju imamo znači pelene noćne i dnevne koji dolaze u 3 veličine, znači small, medium i large. Također što bi izdvojila, nova generacija pelena koja se zapravo sve više ljudi upotrebljava, to su gaćice u spoju s pelenom, odnosno takozvani popularni penci, koji ljudi znači sve više traže zbog njihove upravo jednostavnosti korištenja, jer navuku se poput običnog donjeg rublja, jako su diskretni, znači bijele su boje, tako da se ne vide i nemaju onu šuškavost koju ima zapravo pelena, tako da njih više koriste ljudi koji su aktivni i imaju znači problema sa inkontinencijom. Maja, kada ste spomenuli ortopedska pomagala, na što ste mislili? Znači imamo zapravo sve vrste ortopedskih pomagala, znači pomagala za kretanje, od kolica, hodalica, štaka, štapova, zatim toaletni program, znači razna povišenja za WC-eve, ručke koje se montiraju. Stolo sve, znači imamo i umjetne dojke i grudnjake, znači sve zapravo kompletan program ortopedskih pomagala. Ivana Peraža je također viši fizioterapeut. Ivana, rekli smo da tvrtka Terakon d.d. je ugovorni partner s Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Što to znači? To znači da korisnici ortopedskih pomagala i inkontinentnog programa imaju mogućnost sve naše proizvode dobiti apsolutno besplatno. Na njima je samo da kontaktiraju svog liječnika, a sve ostalo je na nama, od uzimanja doznake do dostave na adresu, što im omogućava vrhunsku kvalitetu i diskreciju. Dio kreativnog tima Terakona d.d. iz Bianchinevo 8 je i Maja Bilan. Maja, koji je zapravo tvoj posao? Ovako, ja znači dogovaram sastanke sa našim doktorima, magistrima. Naše 2 djelatnice, Maja i Ivana, odu na taj sastanak sa svojim uzorcima i prezentiraju znači naš proizvod. Da. Možeš nam kratko opisati kako zapravo terenski rad izgleda iz Bianchineve? Evo ovako, znači dođu naše 2 djelatnice sa svojim uzorcima, pojasne ljudima. Naše djelatnice su obrazovane, šarmantne i to je veliki uspjeh znači za naš timski rad.